Dobar dan ljudi, evo nas u prvoj epizodi. Mene zovu Muller, a vas zovu na moj kanal da subscribe-ate, lajkate. Danas ćemo kao prvu igricu ću vam pokazati koliko dobro igramo Crossy Road. Ako želite da snimam ovu igricu kao od početka do kraja dok ne imamo sve, već tu dolje u komentarima, lajkajte, subscribe, a sad uživajte. Došao je novi update nedavno na Crossy Road, Irish update, znači imate od Ujedinjenog kraljevstva i od Irske. Šteka zato što snimam prvi put. Evo, od ove ženske počinje do ovog čipsa. I tu su 3 nova. Ovo je ona gdje razgovarate, ono crveno, kutija gdje razgovarate, tako recimo. Ovo je ono Loch Ness čudovište koje kao hipstera možete osvojiti. I ovo je Leprechaun koji sam nedavno osvojio, s kojim ćemo sad igrati malo. Ako želite osvojiti ovog tu, morate skupiti ovu djetelinu s 4 lista. Ovo su 3 kao što vidite. Ja sam već 4 lista našao, je 4 puta 5. Uspjet ću naći, igrat ćemo samo jedan da pokažem igricu. I to je to. Ako želite da snimam, kao što rekao, držite me.